sastavite svoj Vervita XXL s lakoćom. Na bubnju se nalazi strelica koja vas usmjerava da ga namjestite na istu strelicu na bazi. U dio koji se zove čistač sita stavite sito za sok. Na situ je točkica koju stavljajući u bubanj namjestite iznad strelica bubnja dok ne čujete klik i da je sito sjelo na mjesto. BPA Free vijak za prešanje postavite u sredinu sita i pritisnite do kraja. Na kraju dolazi i poklopac, a točkica vam olakšava postavljanje. Postavite vaš poklopac točkicom na točkicu i zarotirajte. Benefit je veliki otvor jer kroz njega možete ubacivati cijelo voće i povrće. U sokovnik dobivate dvije posude, jedna za pupu, a drugu za iscijeđeni sok. A vaš saveznik imena Guralica će vam pomoći u stavljanju voća i povrća u sokovnik. Time je vaš Vervita XXL spreman za upotrebu. Prvi sok koji ćemo danas napraviti bit će sok od naranče. Uz već dobro poznate dobrobiti naranče, možda niste znali da flavonoid u naranči imena Hesperdin snižava krvni tlak, a magnezij naranči ga pomaže održati stabilnim. Od 4 naranče dobili smo pola litre soka, u slast. Sljedeći recept za cijeđeni sok se sastoji od celera i jabuke. Iscijedit ćemo iz celera zdravu i organsku sol natri, koja je prirodna i važna za zdravlje našeg organizma. Studije su pokazale da jabuke pomažu u liječenju migrene. Već od samog mirisa jabuke, bol se može smanjiti, a njezino trajanje skratiti. Od 3 jabuke i jedne veće stabljike celera dobije se pola litra soka. Uživajte! I zadnji recept za danas je sok od cikle, mrkve i limuna. Nitriti iz cikle su dobrodošli u našem organizmu i pospješuju rad mozga te podižu nivo energije dok mrkva kao izvor željeza regulira razinu natrija u tijelu. Ako imate izazove s alergijama, pijte limun jer sadrži fitonutrijente koji ublažavaju simptome alergija. 2 mrkve, jedna manja cikla i pola limuna s korom će vam dati oko 2 deci soka. Predivan sok, zar ne? Nadamo se da smo vam ovim videom uspjeli približiti snagu sokova od voća i povrća te ljepotu Vervite XXL-a. Za više informacija potražite nas na stranici www.vervita.hr. Šaljemo vam zelene pozdrave!